Još jedna kriptomjenjačnica ide u propast. Ako imate sredstva na ovoj kriptomjenjačnici, isti tren se spojite na nju, povucite svoja sredstva ili na druge mjenjačnice ili na vaše novčanike, ali nećete imati dovoljno vremena. Budete li čekali, možda bi mogli ostati bez svojih sredstava koja držite na njoj. To je tema ovog videa, biti će dosta kratko, danas puno kraće nego što je bilo ovaj vikend. Međutim, želim vam reći jednu drugu stvar. Mi smo se jučer bavili sa tom temom, jučer smo nabrojali redom, imenovali smo 40 kriptomjenjačnica koje su propale ove godine. Kladim se da niste znali taj podatak do jučer dok nismo jednu po jednu imenovali. Nisu to neke velike mega mjenjačnice i tako dalje, ali činjenica je 40 ih je propalo ove godine. Ova mjenjačnica što je danas objavila da se raspadaju, da su gotovi, 6 milijuna korisnika imaju. Zaista velika, velika brojka. Želim iskoristiti trenutak samo da se zahvalim svima vama koji ste preživjeli ovaj vikend sa ova dva live streama ovdje. Nevjerojatno nešto ljudi, 5700 pregleda, znači dva puta po 12 sati, evo danas pokušavam doći k sebi, razmišljam kako sam uopće preživio, kako smo ovo izvukli, tako da nije iskreno ni meni jasno. Knjiga je ostala jedna za podijeliti, tako da ćemo izvući nekoga iz ova dva videa. Potrudite se staviti neki komentar kasnije na ova dva videa, na ova dva live streama ovdje, tako da možda budete imali sreće, ko ima volje. Ajmo se vratiti na ovo, mjenjačnica, Hotbit, 6 milijuna korisnika. Dvije jako zanimljive stvari. Što su rekli narodu, a što se zaista dogodilo i na što trebate i vi obratiti pozornost, jer bi se ovo moglo možda već sutra dogoditi na nekoj mjenjačnici gdje vi držite sredstva. Ali nećemo širiti paniku, samo da prođemo čisto da vidite. Znači, evo nas, sada smo na Twitteru, po svim izvješćima imaju 6 milijuna korisnika, evo oni su ovdje napisali 5 milijuna. Dali su ljudima rok 30 dana da povuku svoja sredstva, nakon toga će ostati bez svega ko ne povuči. Sad zamislite, imate ljude koji su long term holderi, neko je odlučio držati na mjenjačnici sredstva do sljedećeg halvinga na godinu dana i ne provjerava stanje svaki dan, ne provjerava stanje svaki mjesec, doslovno isključio se iz tog svijeta, zna da je kupio za 10.000 dolara bitcoina, za 5.000 dolara, za 500 dolara, za 2 dolara, nebitno za koliko, i ne provjerava svaki dan stanje. Znate koliko ljudi će propustiti ovu informaciju da se ova mjenjačnica gasi i jednostavno doći nakon 2, 3, 5 mjeseci i reći će, čovječe, postoji malo, gdje su moja sredstva? Gdje su moja sredstva? Međutim, oni su to na softi objavili, PR je odradio svoje, niko tu ne piše o nikakvim kriminalnim aktivnostima, niko tu ne piše o zamrzavanju sredstava, samo kažu jedna od najpopularnijih svjetskih mjenjačnica, godinama koja je tu na sceni, 5-6 milijuna korisnika, odlučila je ugasiti svoje poslovanje i korisnicima su dali 30 dana da povuku svoja sredstva. Kako to lijepo zvuči, jel tako? Slobodno napišite u komentar vaše mišljenje o ovakvim temama, zanima me vaše mišljenje. Međutim, što se u biti dogodilo zapravo znači? Tu će biti nekoliko uhićenih, nekoliko privedenih, nekoliko ljudi će završiti u zatvoru, svirat će klavir godinama, znači neki ljudi su se povukli u 4. mjesecu iz ove mjenjačnice misleći da neće biti ništa, da je stvar zaboravljena i tako dalje. Kao ono, više nisu na funkciji, show must go on, ne, show ne može ići dalje. Morate odgovarati za svoje postupke. Ljudi koji su bili imali ključne pozicije u toj mjenjačnici su radili sumnjive stvari dugo, dugo vremena. Igrali su se sa vašim novcima, sa vašim novcima, sa vašim sredstvima, sa vašim kapitalom, sa vašim kriptovalutama, sa onim što ste vi njima dali povjerenje. I što smo naučili prošle godine kroz Carolinu Ellison, kroz ovoga Sam Bankmana i kroz tu ekipu? Naučili smo da im ne treba dati drugu šansu. Ovi su ljudi imali sreće danas što su im ovi dali 30 dana, jer su ugrozili poslovanje svoje mjenjačnice i 5 i nešto milijuna svojih korisnika svojim lošim potezima, svojim muljažama, svojim kriminalnim aktivnostima, i sada ih istražuju, sada su im zamrznuli trgovinu i sve živo. A što bi bilo da su napravili samo još jedan korak više, pa da su upropastili priču do kraja kao FTX i da danas nije išla ova obavijest imate 30 dana, nego da je danas išla obavijest žao nam je, gotovo je. I svi koji imaju svoja sredstva na mjenjačnicama riskiraju jedno jutro da im se dogodi da umjesto ovdje što im piše ovdje Hotbit, da im jedno jutro bude kad provjere kakve su novosti u kriptu i tako dalje, da baš te novosti kažu da je baš mjenjačnica koju oni imaju nakon dugogodišnje tradicije odlučili da je gotovo, jer su izgazili, jer su povukli neke loše poteze. Sorry bro, događa se, znate, u kriptu ste, riskirali ste, eto, riskirali ste preko nas, nažalost, izgubili ste. Tako da smanjite svoje rizike, pazite gdje držite svoje kriptovalute.